Od najboljeg studenta na kineziološkom fakultetu do mjesta glavnog kondicijskog trenera u jednom od najboljih europskih košarkaških klubova, Luka Svilar, 29-godišnjak iz Slavonskog Broda, trenutno u Španjolskoj, živi svoj sportski san. Zadnjih nekoliko godina sam radio zapravo u toj kompaniji bio trening pod vodstvom Igora Jukića i Luke Milanovića, koji je sin poznatog Brođanina Dragana Milanovića. I u toj kompaniji radi naš Brođanin Marin Dadić. I u biti radili smo individualno sa sportašima, ali kada se otvorila ta prilika u Španjolskoj, Igor me pozvao da njemu pomognem u košarkaškom klubu Baskonija, koji možda nije poznat toliko pod tim imenom. To je košarkaški klub koji ima veliku tradiciju u Španjolskoj i Europi. Prije imao imena Tau Gres, Tau Keramika, Caja Laboral, Laboral Kuća. Međutim, ove godine ima to svoje izvorno ime Baskonija, jer se malo i promijenio sustav natjecanja u Euroligi. Imamo to 10-godišnje članstvo u Euroligi i zbog toga sada klub nosi originalno ime Baskonija. Luka je u dosadašnjoj doista mladoj karijeri radio s brojnim uspješnim sportašima. Iz područja tenisa radio sam sa jednim Rusom, Evgenijem Karlovskim. Radio sam kratko i sa našom perspektivnom tenisačicom Jano Fett. Bilo je tu još nešto stranih tenisača, ali ne na nekakvom značajnijem teniskom nivou. Radio sam i sa nekolicinom nogometaša, recimo jedan Borna Barišić koji sad igra u NK Osijeku, naš mladi perspektivni nogometaš. A ovdje u košarci, što kroz individualni rad, što kroz reprezentaciju i sada evo i u Španjolskoj, radio sam stvarno sa vrhunskim košarkašima. To su, ajmo reći, krema košarkaškog svijeta, tako da ima tu baš dosta imena. Ali to nije sve, uspio je napisati i knjigu. Knjiga se zove Functional Movement Preparation for Basketball Training and Game. Uspio sam napisati tu knjigu koja je vezana samo uz jedan segment kondicijske pripreme za košarkaški trening. Radi se o nekakvoj filozofiji pripreme za košarkaški trening i nekakve dugoročni efekti koji dobro dođu na temelju takvog tipa vježbanja. A što čini pravog kondicijskog trenera? Po meni pravi kondicijski trener mora biti svjestan prvo zahtjeva i nekakve filozofije rada glavnog trenera i mora sva svoja znanja prilagoditi upravo tome. Nakon toga mora dobro poznavati sport u kojem radi i nakon toga znati dobro svoje sportaše, jer nije isto trenirati jednu i nekakvu drugu ekipu, makar to bio isti sport. Sport, ljubav prema njemu dovela je Luku, iako on skromno kaže da je normalna pojava da netko iz Slavonskog Broda postiže izvrsne svjetske rezultate do najviših sportskih ciljeva. Iskreno, Euroliga je sama krema europske košarke, tako da ne znam što bi bio nekakav korak više. Naravno da svi uvijek spominju taj NBA u Sjedinjenim Američkim Državama, međutim nisam još ozbiljno razmišljao o tome. Fokusiran sam trenutno sada na europski teritorij. Meni u Zagrebu, kad živim u Zagrebu i radim, ne nedostaje ništa, tako da vidit ćemo kako će izgledati naredne godine u mojoj karijeri.